A meni se sada u studiju pridružio moj idući gost, to je predsjednik Hrvatske liječničke komore, Krešimir Luletić. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, čuli smo, stanje posebno u Splitsko-dalmatinskoj županiji nije dobro. Bolnički sustav priprema se na prihvat novog broja pacijenata. Još se ne zna točno kako će zapravo se i odreagirati na Omikron, međutim, zaočekivati je da će pritisak biti velik. Istovremeno imamo ovakve izjave poput ove gradonačelnika Sinja, koji poziva sve ljude da dođu na proslavu Nove godine, na druženja i najavljuje već unaprijed da neće biti mjera. Pa evo, osvrnuo bih se najprije na gradonačelnika Sinja, gospodina Bulja. On kao da živi u jednom paralelnom svijetu, u svijetu slobode bez ikakve odgovornosti. Dakle, poziv i proklamiranje nepridržavanja mjera je zapravo populistički i politikanski potez, ali to gospodin Bulj čini, naravno, kad on sigurno neće morati liječiti oboljele od korone i neće biti u situaciji nazvati obitelji i javiti da je njihov član obitelji preminuo od korone. Dakle, kad poziva i kad proklamira ovakve vrijednosti, onda neki ima na umu i sve one oboljele u našim bolnicama i ima na umu zdravstvene radnike koji se svakodnevno bore za život i zdravlje sugrađana. Evo i danas imamo, kad smo na toj temi, 50 osoba koje je umrlo od COVID-a i čini mi se 1851 osobu koja je na bolničkom liječenju. To su dosta ozbiljne brojke. Sada, imamo stožer, na snazi su nekakve mjere. Kao što znamo, jedan dio toga prepuštanja lokalnim stožerima, čuli smo ovdje i odgovor gospodinu Bulju od strane baš tog njegovog lokalnog stožera koji kaže ne bi se htio miješati, ne mogu ja to komentirati, svakome ostaje na njegovu savjest. Međutim, valjda bi trebalo uvesti neke sankcije, neke kazne, nekakve kontrole. To bi barem bilo logično. Pa naravno, i tu kad spominjete i stožer i cijelo naše funkcioniranje, treba naravno reći da Hrvatska je u samom vrhu u Europi i u svijetu po broju umrlih od koronavirus infekcije. Dakle, to nešto govori o načinu na koji se mi kao društvo suočavamo sa ovom pandemijom, s ovim problemom. Možemo mi govoriti i primjere poput Točkaste, poput Sinja ili neke druge sredine. Međutim, ono što zabrinjava je da je jedan dio našeg društva postao potpuno ravnodušan prema silnim oboljelima, prema teško bolesnima, pa i prema umrlima. Dakle, fascinira jedan darvinizam koji se razvio u jednom dijelu društva gdje se jednostavno slegne ramenima i okrene glava, ha da, 47, 52, 56 umrli, a ljudi moraju umrijeti od nečega. Dakle, podsjećam, Hrvatska ima više od 12.000 umrlih. Prošla godina, 2020. bila je rekordna po broju ukupno umrlih u Hrvatskoj od Drugog svjetskog rata, a ova godina prema predviđanjima demografa, preliminarnim predviđanjima koji sad već izlaze i u javnost, bit će još viša, odnosno još ćemo novi rekord postaviti, novi crni rekord po broju ukupno umrlih u Hrvatskoj, on će biti blizu 60.000. Takav broj umrlih u Hrvatskoj nismo imali nikada još od Drugog svjetskog rata. I zanimljivo je da se nadovežemo odmah na ovo, kako i bez obzira što govori struka, bez obzira što govore liječnici, to ne mora dolaziti iz stožera, može dolaziti sa nižih razina, sa razine obiteljskih liječnika, sa razine stručnjaka iz bolnica, jednostavno ne dopire do građana, kao da su unaprijed odlučili, ovo što ste rekli, slegnuti ramenima i bez ikakve empatije. Tako je, društvo, kažem, se podijelilo, ukopalo se u određene rovove, ako možemo tako reći, nestalo je empatije, ravnodušnost prevladava i kad ste spomenuli liječnike, liječnici su cijepljeni 95%. Dakle, kad bi naše društvo bilo, ne moraju biti kao liječnici, ali blizu razine cijepljenosti kao liječnici, mi ovih problema gotovo da ne bi ni imali, odnosno bili bi u puno, puno manjoj mjeri, kao što su to primjerice u državama koje ove godine, ovih tjedana bilježe rekordne brojeve novozaraženih, a istovremeno imaju 3 do 5 puta manje hospitaliziranih od Hrvatske, koja već tjednima pada po broju hospitaliziranih. I tu leži odgovor zašto je cijepljenje ta mjera koju proklamiramo cijelo ovo vrijeme, jer njime ćemo spriječiti broj hospitaliziranih, veliki broj opterećenja zdravstvenog sustava i u konačnici veliki broj umrlih. Danas se održava vladin znanstveni savjet, imaju sjednicu koja traje upravo u ovim trenucima. Najavljeno je da će se razgovarati o Omikronu i o petom valu koji nas očekuje. Što mi u ovom trenutku znamo o toj mutiranoj verziji virusa i očekujete li vi sa današnjeg sastanka neke nove i strože mjere? Pa zasigurno znanstvenici koji sudjeluju u znanstvenom savjetu znaju puno više od mene o Omikronu i puno detaljnije prate ovu literaturu. Koliko sam upoznata, sudjelujem u određenim razgovorima i korespondenciji sa našim znanstvenicima u svijetu. Za sad su
nekonzistentni podaci o Omikronu, odnosno iz Južnoafričke republike su podaci da je manji broj hospitaliziranih u odnosu na iste brojeve sa Deltom, ali recimo oni koji završe u bolnici imaju vrlo sličan i isti klinički tijek kao što su bile i prije. Iz Ujedinjenog Kraljevstva, odnosno Engleske, tek očekujemo relevantne podatke u narednim tjednima, ali prepustimo i članovima znanstvenog savjeta da o tome detaljno informiraju vladu. Ono što mislim da će se svakako paziti, odnosno da moramo imati obzira prema tome da će Omikron postati vrlo izgledno dominantni soj u Europi i da se može desiti da budući da se nalazimo u zimskom razdoblju sljedećih 2-2,5 mjeseca, da jednostavno peti val ili se stopi s četvrtim ili na neki način bude ponovni porast broja. Jer evo primjerice, ovaj četvrti val su u Europi širio od istoka prema zapadu i najprije su bile zahvaćene Bugarska, Rumunjska i Baltičke zemlje. Mm-hmm. I one su bile jedno mjesec dana prije Hrvatske u svom piku novozaraženih. Recimo zadnjih tjedana ponovno raste broj slučajeva u Estoniji, ponovno raste broj stagnira i raste broj slučajeva u Litvi. Dakle, to su neki podaci izravni iz našeg okruženja europskog koji nam mogu upozoriti da Omikron već čini, odnosno već ima utjecaja na ovaj četvrti val i da se broj ponovno povećao. Dakle, oprez u svakom slučaju, hoće li mjere biti nakon znanstvenog savjeta, to ćemo vidjeti evo za koji sat. Bi li trebale biti? Pa ja mislim da bi mi prvo trebali ove mjere koje smo donijeli konzistentno se njih pridržavati. Dakle, ako se donijela mjera o obveznim COVID potvrdama za razno razne institucije, onda tu mislim da treba inzistirati na njihovom provođenju, jer i to je po nekim informacijama prilično na terenu šaroliko, i na drugi način kažnjavati one koji ne provode. Dakle, sankcionirati one koji ne provode. Evo, jedan od njih je bio u uvodnom prilogu prije našeg razgovora. Treba li proširiti i upotrebu COVID potvrda, odnosno smatrate li da bi ona trebala postati obavezna i za neke druge ustanove, institucije, restorane, kafiće? Naravno, evo, prije gotovo 2 mjeseca smo uputili i pismo vladi da se upravo u tom smislu da se COVID potvrde uvedu univerzalno za sve poslodavce, za sve zatvorene institucije, dakle za sve, neovisno je li se radi o ugostiteljskom objektu, državnoj instituciji, javnoj instituciji ili nekom drugom objektu gdje se okupljaju građani. Dakle, time bi se sigurno smanjio broj slučajeva, ali s druge strane izbili bi se ovi politikanski napadi na vladu koji mogu biti i u tom dijelu logični, zašto se recimo u kockarnicu ne treba COVID potvrda, a u poštu treba. Dakle, zalažemo se za to da COVID potvrda bude apsolutno svugdje obaveza, kao što je to recimo i u većini europskih zemalja, a samim tim će biti i dodatni poticaj građanima da se cijepi, jer sa 55% cijepljenih u općoj populaciji dalje smo na samom začelju Europske unije. Da, bili smo svjedoci i brojnih napada na liječnike u posljednje vrijeme. Posebno je bio, zapravo smo i bili zaprepašteni onim snimkama koje smo vidjeli iz Bjelovara, međutim to se događa na svakodnevnoj razini i na društvenim mrežama i naravno u stvarnom životu. Kako tome stati na kraj i smatrate li vi da bi na neki način i policija i pravosudni sustav trebali malo čvršće i konkretnije reagirati na svaku naznaku takve prijetnje? Da, upravo ste dobro rekli i podcrtali na naznaku prijetnje trebamo reagirati. Prvo moram reći da smo kao liječnici začuđeni pa i ogorčeni takvom jednom reakcijom prema zdravstvenim radnicima. Nakon gotovo 2 godine neprekidne borbe s pandemijom na prvoj crti, nezadovoljstvo građana koje je iz bilo kojeg razloga prisutno u jednom dijelu, preljeva se prijetnjama i nasiljem prema zdravstvenim radnicima. Dakle, neprihvatljivo je nasilje prema bilo kome, a u kontekstu pandemije nerazumljivo je nasilje ili prijetnje prema zdravstvenim radnicima. Zdravstveni radnici liječe i pomažu ljudima i dakle sprečavaju težu bolest i smrt. Ono što ste rekli i pozdravljamo reakciju i bjelovarske policije, odnosno državnog odvjetništva, što su naknadnom reakcijom prekvalificirali djelo koje je učinjeno prema našoj članici, odnosno liječnici iz Bjelovara i što će ga procesuirati po službenoj dužnosti. To je jasna poruka svim antivakserskim skupinama koje agresivno kreću prema zdravstvenim radnicima i nekim drugim institucijama da se takve akte neće tolerirati i da će biti, ono što ste jako dobro ukazali, u startu sankcionirani kako
kako bi se i njima i nekim budućim eventualnim takvim počiniteljima dala jasna poruka. Stalno govorimo o toj napetosti između zdravstvenog sustava, o njegovoj prenapregnutosti. To sada već traje i mjesecima i mjesecima i mjesecima. S novim valom možemo očekivati naravno odmah i novi pritisak. Tu ponovno dolazimo na tu temu odgovornosti ili neodgovornosti ljudi. Pa evo recimo u Njemačkoj se razmišlja o tome da troškove, liječničke troškove, bolničke troškove, zdravstvene troškove necijepljenih osoba plaćaju oni sami. Što mislite o toj varijanti? Za sad je, koliko znam, Singapur jedini uveo takvu mjeru, odnosno sudjelovanje ili participiranje u većem dijelu troškova za one koji nisu cijepljeni, a obole od COVID-a. U Njemačkoj se razmišlja. Ono što dio naše javnosti također je komentirao mogućnost takvu, ono što je u Hrvatskoj, Hrvatskom imamo solidarni zdravstveni sustav. Dakle, inače, zdravi su solidarni prema bolesnima, oni koji zarađuju više solidarno uplaćuju više prema onima koji uplaćuju manje. Međugeneracijska solidarnost je isto prisutna. U tako postavljenom, kad gledamo financijski zdravstvenom sustavu, upitna bi bila provedba jedne ovakve mjere, jer bi onda dakle povlačila za sobom i pitanja nekih drugih solidarnosti ili nesolidarnosti za neke koji svojim ponašanjem, rizičnim čimbenicima ili jednostavno načinom života utječu izravno na svoje zdravlje, bili i oni trebali onda više participirati u samom liječenju ako obole od neke bolesti koju primjerice svojim ponašanjem imaju puno veći rizik dobiti nego neki drugi. Da, to je točno. U našem zdravstvenom sustavu je to malo drugačije posloženo. Međutim, kada govorimo o pravima i slobodama, postavlja se naravno pravo i tu one osobe, onog pacijenta koji je cijepljen, koji je odradio taj svoj dio odgovornosti i sada čeka na specijalistički pregled, ne može ući u bolnicu, ne može doći na red. Tako je. Tu je sad pitanje naše državne ili društvene odgovornosti. Kad pogledamo, tu nije pitanje individualno, nego na razini države. Država je jedna od osnovnih uloga države, svake države, je zaštita života i zdravlja njenih građana. Ako država vidi da je zdravstveni sustav njen prenapregnut i da to traje mjesecima, da zbog toga zdravstvena zaštita bilo cijepljenom ili necijepljenom građaninu, neovisno o COVID-u, manje dostupna ili nedostupna na neki način, onda se tu treba reagirati mjerama koje se odnose na povećanje broja cijepljenosti i discipline u društvu. A to su upravo COVID potvrde. Jedna od takvih mjera je recimo i uvođenje obveznog cijepljenja, kao što je to primjerice uvela Austrija, a trenutno priprema i Njemačka. Ali to su mjere kojima država izravno utječe na zaštitu zdravlja i života građana, koja je, ponavljam, jedna od osnovnih zadaća države, prije svih drugih. E sada, tu je pitanje ima li naša vlada dovoljno političke hrabrosti da krene tim putem. Očekujete li vi da će se to dogoditi? Znači da će u prvoj fazi ići se i na proširenu upotrebu COVID potvrda, da će se krenuti s obveznim cijepljenjem za prvo pojedine kategorije. Ovo što gledamo zapravo u Europi, da se dođe na kraju do obaveznog cijepljenja. Ja se nadam da će krenuti u tom smjeru, odnosno mi imamo jedan apsurd zapravo u Hrvatskoj kao društvo. Dakle, imamo jednu od najblažih mjera koje možemo imati u Europi. Dakle, kad nekog pitate danas što mu nije omogućeno, što trenutno ne može učiniti, dakle, gotovo sve može, za nešto mora napraviti bris, ali gotovo sve može. I nema nekakve veće zapreke trenutno u našem funkcioniranju našeg društva. Dok za razliku od Austrije i nadalje zapadno, je to puno strože. Pa samim tim, jedna Austrija, vratit ću se na ovo pitanje, jedna Austrija je uvođenjem lockdowna početkom 12. mjeseca imala vrlo uski i kratak pik broja novozaraženih i hospitaliziranih pacijenata koji je već u drastičnom padu. Dakle, oni koji govore da stroge mjere ne donose rezultate, jednostavno govore neistine. Austrija je praktički došla na početak u nekoliko tjedana ovih strožih uvođenja takozvanog lockdowna u Austriji bez da su imali veliki pritisak na zdravstveni sustav, odnosno bez da je on trajao jako dugo i nisu imali i veliki broj umrlih. O tome trebamo razmišljati, tu se ponovno vraćam na onaj dio što je nama kao državi važnije. Da li je važnije da mi možemo otići u kafić, restoran ili u kockarnicu bez COVID potvrde, ili su nam važni svi ti sugrađani od kojih svako od nas zna već nekoga koji oboljevaju i umiru od COVID-a. E sad, jesmo li možda u tom svom manevriranju i previše toga stavili građanima na osobnu odgovornost, jer pokazuje se da to baš ne funkcionira. Stalno slušamo izjave iz vlade, budite odgovorni, budite najviše ovisi o vama samima. Čini se da to jednostavno ne funkcionira. Ne da se čini, nego je jasno da ne funkcionira i da jedino što preostaje ako gledamo s pozicije vlasti, odnosno države koja upravlja ovom krizom već 2 godine, je postrožavanje mjera koje će dovesti pod A do dostupnijeg zdravstvenog sustava, dakle manje opterećenog zdravstvenog sustava, i B poticanja više razine cijepljenosti, odnosno poticanja cijepljenja kod naših građana. Dakle, to su
To su osnovne pretpostavke da bi mi kao društvo, država, a onda i zdravstveni sustav mogli funkcionirati koliko toliko normalno. Jer ako u jednoj bolnici, primjerice gdje ja radim, mi moramo jednu cijelu zgradu isprazniti, to je bila zgrada klinike za neurologiju, kliničke bolnice Sveti Duh, i pretvoriti ju u COVID odjel koji sad već 2 mjeseca funkcionira kao isključivo COVID odjel, to znači da nije jednako dostupna zdravstvena zaštita za sve one pacijente koji primjerice trebaju obradu neuroloških bolesti. Dakle, i u svakoj bolnici su kapaciteti morali biti prenamijenjeni i naravno da je zdravstveni sustav prenapregnut. E sada, oklijeva se jako sa tim mjerama. Zarazumjeti je na neki način da političari jednostavno ne žele lomiti stvari preko koljena. Gledali smo i nemile scene tih prosvjeda. Međutim, često se spominje i uvođenje onih takozvanih semafora na način da kada dosegne određeni broj zaraženih i dnevno umrlih od COVID-a, da se onda automatski uvode neke mjere. Vidite li da bi barem to moglo zaživjeti, pa na neki način političarima i dati mogućnost da onda na taj način upravljaju krizom? Pa to je jedan od isto dobrih alata koje smo vidjeli u Europi. Zato smo se zalagali još prošle godine u onom drugom valu. Dakle, radi se o tome da kapacitet zdravstvenog sustava nije neograničen, a pogotovo kapacitet jedinica intenzivnog liječenja u kojima često završavaju teško oboljeli od COVID-a također nije neograničen, i to ne prostoru nego ljudima koji su educirani liječiti i skrbiti o takvim pacijentima. Ne samo liječnicima nego i medicinskim sestrama. Iznimno je važna zdravstvena njega kod pacijenata koji dugotrajno borave u jedinicama intenzivnog liječenja. I zato su i Austrija i Njemačka. I mogli ste vidjeti recimo scene u Njemačkoj kada jedan konvoj sanitetskih vozila iz jedne bolnice prevozi 30, 40 ili 50 teško oboljeli u neku drugu bolnicu. Dakle, ne možemo funkcionirati na način da kad nema dovoljno kapaciteta ili kad su oni pri vrhu, da jednostavno otvaramo dodatne nove kapacitete, jer kad tako funkcioniramo kao zdravstveni sustav, onda sigurno nije jednaka kvaliteta zdravstvene zaštite i liječenja samih pacijenata kada se u liječenje izravno moraju uključiti i specijalisti ili zdravstveni radnici koji se inače ne bave liječenjem respiratorno ugroženih bolesnika. Dakle, što hoću reći? Ako hoćemo kvalitetnije funkcionirati, moramo inzistirati i na strožim mjerama, ali i na ono što ste rekli, semaforu. Ako se uvede semafor da kad je popunjenost intenzivnih jedinica na toj i toj razini, da iza toga se aktiviraju dodatne mjere, onda će to biti jasan znak i jasan pokazatelj naše društvo kako funkcioniramo. Dakle, ako nastavimo tako funkcionirati, nećemo možda još mjesecima morati moći ukinuti neke strože mjere, odnosno ako se popravi situacija, moći ćemo ih ukinuti. Da, ali onda neće biti prostora za manevar koji toliko često ovoga političarima dobro dođe. Evo, pred sam kraj ovog razgovora rekli ste da su liječnici u Hrvatskoj 95% cijepljeni. Što je s ovih 5%? Je li bilo nekih slučajeva gdje se trebalo reagirati? Mi smo se kao Hrvatska liječnička komora zalagali za obvezno cijepljenje u sustavu zdravstva, da se tu odmah još ljetos, dakle, da se uvede obvezno za sve zdravstvene radnike. Što se tiče liječnika, to je kao da smo otprilike cijepljeni na razini gotovo 100%, 95%, jer dio njih je i na nekakvim dužim bolovanjima ili ne radi izravno u kontaktu s pacijentima. Ne znam točno detalje oko tih 5%. Ono što smo reagirali i na čemu inzistiramo je da kada liječnici javno proklamiraju antivakserske stavove ili znanstveno i stručno neutemeljene stavove, ti liječnici su procesuirani od strane nadležnih tijela komore, jer sam zakon o liječništvu, dakle ne komorini akti, nego zakon, Hrvatski zakon o liječništvu, definira da se liječnik mora ponašati u skladu sa kodeksom medicinske etike, a jedan od postulata u kodeksu je izgovaranje, odnosno zastupanje stručnih i znanstveno utemeljenih stavova. Oni koji su to činili su trenutno u raznim fazama procesa pred tijelima komore i časnim sudom. Gospodine Lujetić, hvala lijepo na gostovanju. Hvala vam.